Sunčev sustav ima novog posjetitelja i ovaj put riječ je o nečemu nevjerovatno velikom i zagonetnom. Objekt nazvan 3i Atlas dolazi iz dubina međuzvjezdanog prostora, noseći sa sobom tajne stare milijardama godina. Što skriva ovaj ledeni div i kakve nam poruke donosi iz udaljenih svjetova? Doznajte danas na kanalu Misterije Whistler. Sada nazvan 3i Atlas, on je već treći potvrđeni međuzvjezdani objekt. Njegova orbitalna ekscentričnost daleko je iznad 1, što znači da objekt samo prolazi kroz naš sunčev sustav i zauvijek se vraća natrag u međuzvjezdani prostor. Detaljne fotografije iz Vera C. Rubin observatorija otkrile su da je 3i Atlas širok otprilike 11 km, što ga čini najvećim međuzvjezdanim objektom ikada otkrivenim. Nadmašujući čak i Borisov, širok 1 km, i naravno Oumuamua koji je širok 0,3 km. Tim znanstvenika otkrio je da je objekt prepun vodenog leda, zajedno s mješavinom organskih molekula. Da, spektroskopska snimanja napravljena pomoću NASInog Infrared Telescope Facility i Gemini South otkrila su snažne tragove vodenog leda pomješanog s mineralima bogatim ugljikom i silikatima. Voda se čini kemijski netaknutom, bez težih izotopnih tragova koji su uobičajeni kod kometa nastalih unutar našeg sunčevog sustava. Modeli sugeriraju da se ta voda mogla zamrznuti u kometu još prije 7 milijardi godina, mnogo prije nego što je Zemlja uopće i postojala. To znači da 3i Atlas čuva zapis potpuno drugačije planetarne koljevke i tako nudeći nam doslovno uzorak protoplanetarnog diska druge zvijezde. Ova nova otkrića dodatno potvrđuju da je 3i Atlas komet, a ne tajni svemirski brod napredne izvanzemaljske civilizacije. Ili možda nije. Objekt juri prema Suncu brzinom od gotovo 210.000 km/h. Ulazi u unutarnji sunčev sustav na strmoj, retrogradnoj putanji. Astronomi su zabilježili nekoliko ključnih datuma koje će se pomno pratiti dok ovaj posjetitelj prolazi kroz naše kozmičko susjedstvo. A to su 3. listopada 2025. prelet pored Marsa. Neposredno nakon izlaska Sunca iznad Vels Martinesa, komet će proći pokraj crvenog planeta na udaljenosti od svega 29 milijuna kilometara. Iz orbite će ga promatrati sonde MAVEN i Tianwen-1, gledajući kako njegova prašnjava koma počinje blago svjetliti ružičasto u marsovskom svitanju. 29. listopada 2025. Perihel. 4 tjedna kasnije 3i Atlas će prolaziti iza Sunca, na udaljenosti od oko otprilike 210 milijuna kilometara od fotosfere. Tamo će njegova brzina doseći vrhunac od 245.000 km/h. U tom trenutku komet će biti izgubljen iz vidokruga zemaljskih teleskopa, skriven sjajem Sunca. No svemirske letjelice na Marsu i u točki L1 nastavit će ga promatrati dok mlazovi pare izbijaju iz netom zagrijane kore. 19. prosinca 2025. Najbliži prolazak Zemlji. S potpuno razvijenim repom, 3i Atlas će proći pokraj Zemlje na sigurnoj udaljenosti od 270 milijuna kilometara. Predaleko za golo oko, ali dovoljno blizu da ga James Webb teleskop i Rubin observatorij mogu detaljno proučiti i tražiti izotopne tragove u njegovoj komi. 16. ožujka 2026. prolazak pored Jupitera. Na kraju, ovaj posjetitelj će proletiti pored Jupitera, na udaljenosti od 53 milijuna kilometara iznad njegovih oblaka. Ako NASA odobri kasnu korekciju putanje, letjelica Juno mogla bi se izbaciti iz svoje rute i uzrokovati prašinu iz repa kometa, pružajući nam prvi pravi pogled izbliza na materijal nastao izvan našeg Sunca. Nakon toga, 3i Atlas će se zakriviti natrag prema međuzvjezdanom prostoru, ostavljajući za sobom terabajte podataka i naravno mnoštvo pitanja. Ipak, čak i prije nego što se prašina slegne, doslovno ili figurativno, neki znanstvenici postavljaju daleko uznemirujuće pitanje. Može li Atlas biti dio moguće neprijateljske vanzemaljske tehnologije
koji je prerušen u komet. Sjetite se Avija Loeba, profesora astrofizike sa Harvarda, koji je prvi predložio da bi Oumuamua mogao biti izvanzemaljski svemirski brod. E pa, Loeb se vratio, ovog puta s novim istraživanjem koje je naslovio je li međuzvijezdani objekt 3i Atlas izvanzemaljska tehnologija. U svom radu ističe kako bi velika količina kometa lako mogla sakriti sofisticirane instrumente, a spominje i hipotezu mračne šume, prema kojoj napredne civilizacije skrivaju svoje postojanje iz straha od predatorskih rivala. Loeb sugerira da bi 3i Atlas mogao biti prerušena sonda koja pasivno mapira ili prisluškuje naš sunčev sustav. Ukazuje na njegovu neuobičajeno veliku ulaznu brzinu i gotovo retrogradnu inklinaciju kao potencijalne inženjerske odluke, a ne puke slučajnosti. Vjerujte mi da ja apsolutno nemam pojma što sam upravo izrekao. Također napominje da se putanja Atlasa neobično približava Veneri, Marsu i Jupiteru, što bi po njemu moglo biti namjerno usklađeno. Jedna od neobičnih činjenica jest da mu se putanja približava unutarnjim planetima, osim Zemlje. Statistički gledano, samo jedan slučaj u 20.000 završava tako bliskim susretima s planetima, jer se njihove orbite stalno pomiču oko Sunca, čineći takvu usklađenost iznimno rijetkom. Loeb tvrdi kako ideja da izvanzemaljske civilizacije šalju svoje vlastite galaktičke istraživače nije nerealna. Čovječanstvo je već učinilo isto. Sjetite se Voyagera 1 i 2. Službeno su napustili sunčev sustav, dok Pioneer 10 i 11 slijede nedaleko iza. Također ističe da bi trenutak kada 3i Atlas prolazi perihel na suprotnoj strani Sunca mogao poslužiti kao zaklon, skrivajući objekt ili eventualne uređaje koje bi mogao ispustiti prema Zemlji, a da mi to ne bismo vidjeli. Po njegovim izračunima, 3i Atlas je probio vanjski rub sunčevog sustava prije otprilike 8000 godina, upravo u vrijeme kad su ljudi prvi put razvili sposobnost bilježenja vlastite povijesti. Značenje te koincidencije Loeb prepušta nagađanjima. U međuvremenu njegovi suradnici ukazuju na još jednu zagonetku. Objekt još uvijek nije pokazao tipične tragove kometa. Spektralne analize nisu otkrile hlapljive plinove poput cijanogena ili diatomski ugljik, koji se obično nalaze u komadima kometa. Dakle, njegova prava priroda i dalje ostaje nepoznata. Može li 3i Atlas zapravo biti izvanzemaljski artefakt? Većina stručnjaka odgovara ne. Oni upozoravaju. To je neodgovorna znanost. Putanja je čista slučajnost. Postoji sasvim prirodno objašnjenje za sve ovo. Naravno, time nas hrane već desetljećima. On se ponaša poput običnog kometa, a komet je samo jedan od onih primordijalnih građevnih blokova planeta sastavljenih od prašine i leda. Kad mu se približi Sunce, sunčeva toplina zagrijava led, koji zatim prelazi izravno iz krutog stanja u plin i odbacuje prašinu. Dakle, sve upućuje na to da se radi o običnom kometu. Od kada je prvi put uočen, astronomi su prikupili sve veći broj promatranja, a gotovo sva pokazuju na to da je riječ o običnom kometu. Snimke i spektralne analize otkrivaju mlazove prašine i slabu komu, kakve i očekujemo kada sunčeva svjetlost zagrije ledenu jezgru. Što se tiče nedostataka hlapljivih plinova, koji inače svjetle kada se komet približi Suncu, zato je jednostavno prerano. 3i Atlas je još uvijek daleko u hladnim vanjskim dijelovima sustava. Zapravo malo koji komet otpušta te plinove dok ne zaroni dublje unutarnji sunčev sustav. Tijekom narednih mjeseci, kako se bude zagrijavao, ti karakteristični plinovi trebali bi se pojaviti. Na slikama koje imamo, jasno se vidi da je objekt aktivan. A što to znači? To znači da oko njegove jezgre postoji koma, jasan znak da se radi o kometu. To ga definitivno razlikuje od Oumuamue, koja nije pokazivala nikakve znakove otplinjavanja. Zapravo Atlas se ponaša više poput Borisova, što otvara uznemirujuće pitanje. Ako se Atlas i Borisov uklapaju u poznati obrazac, zašto ga je Oumuamua prekršila? Kako je samo proletjela pored nas, a da nitko nije ni primijetio, dok već nije bila na odlasku. Otkrivanje 3i Atlasa čini Oumuamuu još zagonetnijom.
I evo za sada toliko znamo o ovome misterioznom, nazovimo ga kometu 3i Atlas. Hvala vam što ste danas bili ovdje sa mnom i što ste ispratili ovu priču. Ako vas je ova današnja tema zaintegrirala, ne zaboravite ostaviti like i pretplatiti se na kanal kako ne biste propustili nove misterije svemira koje zajedno istražujemo. Također pozivam vas i da ostavite komentar ispod. Zanima me kako vi gledate na ovaj misteriozni komet u našem sunčevom sustavu. Također ako imate nekakvo mišljenje za ovaj Oumuamua komet, ostavite ga dolje u komentarima. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.